Dragi učenici, dobar vam dan. Dobrodošli na sat geografije u 7. razredu. Moje ime je Marija Ujlaki i danas ćete učiti o Italiji. Odgojno-obrazovni ishod za vas je analizirati posebnosti Italije i njezinu ulogu u regiji, Europi i svijetu. Za rad će vam biti potrebna bilježnica i pribor za pisanje, atlas, računalo, tablet ili pametni telefon. Radite svojim tempom jer video lekciju možete zaustaviti ili je pogledati ponovno. Ako ste spremni, možemo početi. Kako biste se malo uživjeli u Italiju, spremila sam za vas križaljku. Zaustavite video lekciju, riješite križaljku na temu Italije. Slijedi provjera. Vatikan je država koja se nalazi u glavnom gradu Italije. A jelo za koje su navodno Italijani izumili vilicu kako biste ih namotali su špageti. Parmezan je jedan od najpoznatijih sireva koji je porijeklom iz talijanskog grada Parme. A naziv za uski, dugački crni čamac kojim plovite Venecijom odgurujući se motkom od dno je gondola. Piće po kojem je Italija poznata i najveći je svjetski proizvođač je vino. A mladi par iz Verone, o čijoj ljubavi srednjoškolci čitaju dramu kako ne bi završili nesretno kao oni, su Romeo i Julija. Oni koji ju ne vole rekli bi da je zapravo tanka pogača s malo povrća i sira, a zapravo je tipično mediteransko jelo, iako ćete često pronaći da potječe iz talijanskog grada Napolja. A u pitanju je pizza. Kroz križaljku ste se mogli malo zabaviti, prisjetiti Italije, možda nešto i naučiti. Slijedi nam položaj Italije. A Italija ima povoljan položaj. Da bismo potvrdili ovu tvrdnju, odgovorite na nekoliko pitanja s pomoću karte europskih regija. Kojoj regiji Europe pripada Italija? Pripada Južnoj Europi. Imenujte državu zapadne Europe s kojom graniči Italija. To je Francuska. Imenujte državu srednje Europe s kojom graniči Italija, a koja je označena brojem 1. U pitanju je Austrija. Ima li Italija kopnenu granicu s državama Južne Europe? Nema. Zaključimo. Italija pripada Južnoj Europi, te nema središnji položaj unutar Europe. Ipak, položaj Italije je vrlo povoljan u Europi, jer graniči sa središnjom i zapadnom Europom, dakle sa gospodarski najrazvijenijim regijama. Analizirajmo dalje položaj Italije. Imenujte planinski lanac na sjeveru Italije. To su Alpe. Imenujte dva najveća talijanska otoka. To su Sardinija i Sicilija. Uočimo kako Italija ima izdužen oblik države. Od Alpa na sjeveru pa duž Apeninskog poluotoka sve do Sicilije na jugu. Zapravo, najjužniji talijanski otok je još južnije od Sicilije, na njega pokazuje ova crvena strlica, otok Lampedusa. Od njega pa do Afričke obale ima svega 100 kilometara. Italiju sa tri strane okružuju mora. Imenujte mora označena brojima od 1 do 4. To su Jadransko, Jonsko, Tirensko i Ligursko more. A sada podijelite zamišljenom linijom Sredozemno more
na istočni i zapadni dio. Ima li Italija središnji položaj u Sredozemlju? Ima. Na što utječu i veličina Italije, ali i njen izduženi poluotočni oblik države. Promotrite fizičku kartu Italije. Kako se naziva najveća talijanska nizina smještena između Alpa i Apenina? To je Patska nizina. Koji je tip klime rasprostranjen u Patskoj nizini? To je umjereno topla, vlažna klima. Na većem dijelu Apeninskog poluotoka, na talijanskim otocima, tj. U većem dijelu Italije, prevladava sredozemna klima. Na krajnjem sjeveru, u Alpama, na najvišim vrhovima Apenina, što na ovoj karti nije označeno, je vlažna snježno-šumska klima. Možemo zaključiti da je Italija reljefno i klimatski raznolika. A povoljan geografski položaj te reljefno i klimatski raznolik prostor bio je vrlo privlačan za naseljavanje i gospodarski razvoj još od antike. Promotrimo grafikon. Koliko stanovnika ima Italija prema zadnjim podacima? Evo ga, Italija i malo više od 60 milijuna stanovnika. Ima li neka država Južne Europe više ili približno stanovnika? Nema. Španjolska, koja je druga, ima oko 46-47 milijuna, što je znatno manje. Usporedimo broj stanovnika Italije s najmnogoljudnijim državama Europe. Koliko država Europe ima više stanovnika od Italije? 4. Dakle, Italija je peta po broju stanovnika u Europi. Međutim, tih 60 milijuna stanovnika izrazito je neravnomjerno naseljeno. Usporedite fizičku kartu Italije i kartu gustoće naseljenosti, pa odredite koji su prostori najgušće naseljeni i koji bi mogli biti razlozi za to. Najgušće naseljena je Patska nizina, zatim nizinski prostor Toskane uz rijeke Arno i prema Tiberu, i zatim prostor od glavnog grada Rima pa prema najvećem gradu Južne Italije, Napolju. Najrjeđe naseljeni dijelovi su brdsko-planinski prostori Apenina i Alpa. A obalni prostori, koji su također nizinski, nude više mogućnosti za razvoj, su također malo gušće naseljeni. Nakon stanovništva slijede nam analizirati gospodarske posebnosti. A Italija je gospodarska velesila. Jedan od pokazatelja gospodarske razvijenosti je bruto domaći proizvod po stanovniku. Promotrite na karti koliki je BDP po stanovniku Italije. Između 30 i 60 tisuća američkih dolara, čime se svrstava među gospodarski najrazvijenije države Europe i svijeta. A iz grafikona bruto domaćeg proizvoda po sektorima djelatnosti iščitavamo da je 74% BDP-a ostvareno u trećem sektoru, što je također pokazatelj visoke gospodarske razvijenosti.
Budući da je jedna od gospodarski najrazvijenijih država svijeta, logično je i da ima važnu ulogu u svjetskom gospodarstvu. Ali koliku? Promotrite grafikon koji prikazuje bruto domaći proizvod najvećih svjetskih gospodarskih velesila. Nalazi li se Italija među 10 država s najvećim BDP-om? Da, nalazi se i ostvaruje oko 2,5% ukupne svjetske proizvodnje. Možda vam se to čini malo, ali to ju svrstava na 8. mjesto u svijetu. Kolika je zapravo gospodarska snaga ovih prvih 10 država, govori nam podatak da one ostvaruju oko 2/3 ukupne svjetske proizvodnje roba i usluga. A o snazi talijanskog gospodarstva govori nam i podatak da je članica organizacije G7, odnosno 7 industrijski najrazvijenijih država svijeta. Prepoznajete li neke od proizvoda talijanske industrije? Možete li prema njima navesti 3 najvažnije industrijske grane? To bi bile prehrambena, tekstilna, odnosno modna, automobilska industrija. A zatim tu su kozmetička, elektrotehnička, kemijska, petrokemijska, farmaceutska i mnoge druge. Proizvodi talijanske industrije su kvalitetni i rezultat su primjene visoke tehnologije, a kao što ste vi dokazali, prepoznatljivi su na svjetskom tržištu. Uz industriju, jedna od najvažnijih i najprepoznatljivijih djelatnosti je turizam. Promotrimo grafikon koji prikazuje 10 najposjećenijih država svijeta po broju međunarodnih turista 2018. godine. Na kojem mjestu je Italija u svijetu i Europi? Na 5. mjestu u svijetu i na 3. mjestu u Europi sa oko 62 milijuna međunarodnih turista. Posebnost talijanske turističke ponude je prepoznatljivost. Turisti žele doživjeti Italiju u čijoj turističkoj ponudi se prožimaju prirodna i kulturna baština. A posebno su atraktivne lokacije pod zaštitom UNESCO-a, kojih Italija ima najviše u svijetu. S povezanim djelatnostima turizam ostvaruje oko 13% talijanskog BDP-a, čime zauzima važan udio u talijanskom BDP-u. Koliko su veliki prihodi od turizma, pokazuje nam podatak da turisti samo u Fontani Trevi u Rimu godišnje ostave, odnosno u fontanu ubace za sreću oko 1,5 milijun eura. Italija je jedna od država osnivačica Europske unije. Promotrite kartu članica Europske unije. Koja godina je navedena uz Italiju kao godina pristupanja? 1951. To znači da je Italija uključena u procese suradnje među državama, procese povezivanja i ujedinjavanja Europe od same ideje davne 1951. godine. A također, većinu gospodarske suradnje ostvaruje upravo sa članicama Europske unije, ponajviše s ovima s kojima je u europskim integracijama od samih početaka. Regionalna podjela.
na osnovu prirodno-geografskih obilježja, društvenih obilježja i gospodarskih obilježja, u Italiji se izdvajaju tri regije: sjeverna, srednja i južna Italija. U nastavku ćete upoznati obilježja talijanskih regija. Sjeverna Italija. Na krajnjem sjeveru Italije su Alpe. Alpski prostor je jedan od najrjeđe naseljenih dijelova, ali s najvišim BDP-om po stanovniku. Prostor je važan za energetiku, stočarstvo i turizam koji se odvija tijekom cijele godine. Između Alpa i Apenina smjestila se Padska nizina. To je prostor najgušće naseljenosti i gospodarske razvijenosti. Najvažnije je poljoprivredno područje, a tu su i brojni veliki gradovi s razvijenom industrijom i trećim sektorom. Na samom rubu Alpa i prijelazu u Padsku nizinu smjestila su se dva talijanska najvažnija industrijska središta, Milano i Torino. Milano je najveća talijanska aglomeracija, što znači da u broj stanovnika grada je uključeno i njegovo urbanizirano područje i taj ukupan broj stanovnika iznosi 5 milijuna. Milano je najvažnije industrijsko, financijsko i modno središte cijele Italije. A drugi grad je Torino, u kojemu su također razvijene mnoge industrije, posebno automobilska i prehrambena, te bankarstvo. Na obali Ligurskog mora je Genova, vodeća talijanska luka. A područje između ta tri grada poznato je kao industrijski trokut, koji ostvaruje oko 30% ukupnog talijanskog BDP-a. Srednja Italija. Srednjom Italijom dominiraju Apenini, koji su u sjevernom dijelu malo niži, više su brežuljkasti i pejzaž je sličan kao na ovoj fotografiji. Dok su u svom središnjem dijelu viši, tu se nalazi i najviši vrh, visok 2912 metara, što znači da su najviši dijelovi Apenina i više od 1000 metara viši od našeg Velebita ili Dinare. U sjevernom dijelu, u dolini rijeke Arno, u pokrajini Toskani, smjestila se Firenca. Tijelo je srednjovjekovno središte Firence pod zaštitom UNESCO. Deseci milijuna turista dolaze godišnje u grad vidjeti dijela Michelangela, Leonarda da Vincija i ostalih renesansnih majstora. Turisti uživaju u krajolicima ili zastanu u vinogradima ili restoranima kušati jela talijanske kuhinje i talijanska vina. Italija je najveći svjetski proizvođač i izvoznik vina. Južnije, uz rijeku Tiber, nalazi se još od 753. godine prije Krista grad Rim, koji je i danas glavni i najveći grad, vodeće političko, kulturno i turističko središte. A unutar grada Rima nalazi se država Vatikan. Evo ga, označena bijelom bojom granica države, dakle Vatikan unutar grada Rima. Najmanja je država svijeta, ali ima veliko međunarodno značenje jer je sjedište Katoličke crkve, koja okuplja oko 1,3 milijarde vjernika
na svim kontinentima. Južna Italija. Promotrite karte i imenujte najveći grad Južne Italije. Napulj je najveći grad i luka Južne Italije. Smjestio se, evo ga, u zaljevu, pod vulkana Vezuva. Evo i na ovoj fotografiji vulkan Vezuv, koji je 79. godine tijekom erupcije zatrpao tadašnji grad Pompeje. Nakon obilaska Pompeja i uspona na Vezuv, turisti često vole sjesti u neki kafić ili pojesti picu za koju se smatra da je nastala u Napulju. Sicilija je najveći talijanski otok, malo je veća od pola kopnene površine Hrvatske, a ima milijun stanovnika više. Uz ribarstvo i turizam, na otoku je razvijen uzgoj agruma, posebno limuna i naranči, zatim uzgoj vinove loze, maslina i ostalih sredozemnih kultura. A na plodnom vulkanskom tlu, podno vulkana Etne, kojega vidimo na ovoj fotografiji, evo ga, nalazi se tu. Dakle, na plodnom vulkanskom tlu uz sve navedene mediteranske kulture dobro uspijevaju marelice i breskve. Promotrite kartu, imenujte najveći grad i luku na Siciliji. To je Palermo, političko, gospodarsko središte Sicilije, u kojoj su razvijene djelatnosti trećeg sektora, a posebno je razvijena industrija koja prerađuje domaće poljoprivredne proizvode. Evo, nakon ovog kratkog upoznavanja talijanskih regija, saznali ste da su raznolike kako po prirodnim obilježjima, tako i po obilježjima stanovništva i gospodarstva. Promotrimo tematsku kartu koja prikazuje BDP po stanovniku po regijama u državama Europske unije. Tumač boja nam govori da su dijelovi obojani tamnije plavo, da ti dijelovi imaju veći BDP po stanovniku od prosjeka Europske unije. Prosjek je označen sa 100, a države obojane svjetlije plavom, te dvijema nijansama narančaste, imaju niži prosjek od Europske unije. Države obojane tamnije narančasto su otprilike dvostruko slabijeg, nižeg BDP-a od država obojano tamno plavo. Iz toga možemo zaključiti da je sjeverna polovica Italije gospodarski razvijenija od južne polovice, ponegdje čak i dvostruko. U tablici su navedeni razlozi koji su utjecali na gospodarsku, na tu nejednoliku gospodarsku razvijenost. Na vama je da ih razvrstate koji se odnose na razvijeniji sjeverni dio, a koji na slabije razvijen južni dio. Zaustavite video lekciju i riješite zadatak. Plodna i prostrana padska nizina utjecala je da je sjeverni dio razvijeniji, a u južnom dijelu ima manje gradova i gradskih djelatnosti. Razvijen i raznolik turizam utjecao je na razvijenost sjevernog dijela, dok je prevladavajući krški i planinski reljef utjecao da je južni dio slabije razvijen. Jednako kao što je na to utjecao nedostatak vode, manje rijeka, slabija prometna povezanost
dok je rani industrijski razvoj omogućio razvoj sjevernom dijelu, jednako kao i mnogobrojni veliki gradovi i luke, a posebno doseljavanje mladoga, obrazovanog stanovništva. Svi ovi čimbenici zajedno rezultirali su da je upravo sjeverni dio Italije jezgra razvoja Europe. Usporedbom regija došli smo do kraja ove video lekcije. Slijede zadaci za ponavljanje. Točnost svojih odgovora možete provjeriti ako se vratite u video lekciju, a možete točna rješenja pronaći s pomoću koda ili poveznice. Čitam poveznicu. bit.ly/italia-resenja. To bi bilo sve od mene za ovaj put. Srdačno vas pozdravljam i doviđenja.